Da se nadovežemo na pitanje vrtića. Ima li grad Zagreb dovoljno odgojiteljica koji će raditi u vrtićima? Ali ima mikrofone koji ne stoje. Koji padaju. Kako god. Ajde, evo malo, da. Grad Zagreb je, dakle, usred velike ekspanzije svog sustava predškolskog odgoja i obrazovanja, kao što je slučaj sa našim gradskim ustanovama za socijalne usluge, pa se mogu i tu nadovezati. Mi trenutno imamo u gradskom sustavu vrtića više od 600 novozaposlenih u odnosu na prošlu godinu. Znači, sustav je veći za oko 600 ljudi, to nisu sve odgajateljice, nego i svi drugi koji su potrebni da bi vrtići funkcionirali. Tako da mi za sada svoju ekspanziju uspješno pratimo novim zapošljavanjima. Evo, prošli tjedan smo otvorili Žitnjak, takav novi objekt koji prima preko 100 djece, traži oko 20 zaposlenih i uspjeli smo ga otvoriti. Tako da, to je zadnji primjer takav. Biće ih još u mjesecima koji dolaze. Po meni radi se o dva ključna faktora. S jedne strane, naš sustav, gradski sustav predškolskog obrazovanja, drugim riječima gradski vrtići u Zagrebu, ja se usudim reći, su najkvalitetniji koji uopće postoje. Znači, po razini skrbi, po tome kako imamo ekipirane stručne službe uz odgajateljice, kako se radi i sad kad na to dodate napokon zadnje dvije godine adekvatna ulaganja prije svega u ljude, dakle stalni razgovor sa sindikatima, povećavanje plaća, povećavanje i poboljšavanje materijalnih uvjeta s jedne strane i ulaganje u objekte, u to da se radi u kvalitetnom okružju koje je sigurno, koje je poticajno, koje ima sve elemente koje su potrebne, to mislim da ta kombinacija, dakle toga da su te plaće konkurente u odnosu na druge, dakle i druge gradove, općine ili privatne vrtiće, mislim da nas čini privlačnim poslodavcem i za sad sve ove planirane ekspanzije uspijevamo popuniti. Ali jesmo svjesni da se radi o deficitarnom zanimanju, tako da i u programu stipendiranja grada Zagreba jedno od prepoznatih deficitarnih zanimanja je upravo odgojiteljice, dakle predškolski odgoj i obrazovanje. Digli smo na zadnjoj sjednici gradske skupštine stipendije za studente koje uključuje, dakle, i to zanimanje, tako da su one sad 530 eura iznose i to je zapravo način na koji poručujemo mjesečni. Mladim ljudima, mjesečni, dakle, iznos stipendije. To je način na koji poručujemo mladim ljudima da izaberu to zanimanje i da ostanu raditi u gradu Zagrebu, gdje vide da se puno ulaže, da su zapravo uvjeti sve bolji, da se otvara puno novih objekata i slično. I želim reći da sada jesmo u trenutku, zapravo Hrvatska je u netipičnom za sebe, gledano povijesno, uvijek je bilo zapravo više ponude nego potražnje na tržištu rada, sad je obrnuta situacija. Mi smo veliki poslodavac, imamo i tvrtke, i ustanove, i gradsku upravu i tako dalje, i u nizu područja se zapravo moramo sada boriti za da budemo kvalitetni i da budemo konkurentni, ali toga smo jako svjesni. Tako da želim reći da vrlo otvoreno u svim područjima, pa tako i što se tiče naših ustanova socijalne skrbi govorim sada, jer su nam ovdje brojni ravnatelji i ravnateljice, trudimo se unapređivati uvjete rada i mislim da to u kombinaciji sa činjenicom da su naše ustanove prepoznate kao izvrsne, da je u njima dobro raditi, da se tu možete razvijati kao stručnjaci, da je to ta dobitna kombinacija. Znači, kvalitetne ustanove, dobri uvjeti rada i da ćemo moći daljnje ekspanzije koje planiramo i u obrazovanju i u socijalnim uslugama pratiti.